Vozilo vrijedno 20.000 konvertibilnih maraka od danas je službeno na raspolaganju profesionalnoj vatrogasnoj jedinici grada Mostara. Mostarskim vatrogascima nedostajalo je vozilo koje se može upotrebljavati po nepristupačnim terenima, te koje između ostalog može dostavljati vodu u područja koja su pogođena nedostatkom vode. Jesmo kroz razgovore imali razumijevanja i doznali da je njima potrebno nešto ovako, odnosno vozilo koje može snabdijevati vodom, gasiti niske požare itd. I prepoznavajući njihovu potrebu, a mi smo inače osiguravajuće društvo koje prepoznaje potrebe građana prije svega, odlučili smo se na ovakvu donaciju i uraditi nešto korisno za grad Mostar, za građane, a i prije svega i za profesionalnu vatrogasnu brigadu. Vozilo će biti od velikog značaja za rad vatrogasaca koji su svakodnevno izloženi riziku. Pružit će im mogućnosti reagiranja na najozbiljnije požare i kvalitetu rada podići na višu razinu. Ovo je vatrogasno vozilo, vatrogasna cisterna sa 7 kubika vode. Evo, dovoljno će biti reći da ova kubikaža vode će zamijeniti sveukupnu kubikažu vode u sjevernom logoru gdje će se ovo vozilo i koristiti. Dakle, ovo vozilo ima onoliko vode koliko sva vozila koja je sada u sjevernom logoru. Dakle, još jedna velika hvala, mi smo ovo vozilo već koristili, evo sada se zvanično radi primopredaja, što je rekao kolega Velagić, mislim da smo ga više koristili mi ovi neki mjesec dana nego cijelo vrijeme svoga vatrogasnog rada za to vozilo. U ime građana grada Mostara na donaciji je zahvalio i gradonačelnik Ljubo Bešlić. Istinski se želim ne kurtoazno zahvaliti onima koji prepoznaju sve ono što je dobro i što treba podržati, a sigurno da osiguravajuće društvo Grave ima jedan osjećaj i prije svega rekao bi društveno suodgovorno društvo jer brinu o građanima. Posljednjih mjeseci na području Hercegovačko-neretvanske županije registriran je veliki broj požara. Ovakvim podrškama radu društveno korisnim službama povećat će se i sigurnost građana.